Jeste li primijetili zadnje 2-3 godine kako razne tradicionalne metode i alati za osobni i duhovni razvoj kao da nekako ne dopiru do onih suptilnijih dijelova vas? Drugim riječima, ne u smislu da ne funkcioniraju, ne u smislu da nemaju apsolutno nikakvog učinka ili da se zapravo ništa ne događa dok ih prakticirate, ali kao da nekako ne mogu popuniti onaj neki prostor u vama za koji ste navikli da vam ti alati popunjavaju. I to primarno ovdje mislim na onaj jedan dublji, aktivni i intenzivni osjećaj konekcije s voljom duha. E sad, ako se osjećate nekako pozvanim u tom opisu i ako se možete poistovjetiti s tim fenomenom, želja mi je skrenuti vam malo pozornost na to zašto se tu događa i šta zapravo tu možemo učiniti kako bismo nekako uravnotežili cijelu priču. Dakle, ono što želim da shvatimo prije svega je da za većinu ljudi tradicionalni alati poput reike, transcendentalne meditacije i slično i dalje najnormalnije funkcioniraju i to su predivne stvari i tako dalje i tako dalje. Ovdje govorimo o jednom manjem broju ljudi koji su, ajmo reći, onako senzibilni na te nove visoke frekvencije. Jer o čemu je, šta je suština cijele priče? Zemlja ulazi u fazu jedne ubrzanije evolucije. Zemlja ulazi u fazu jedne nove svjesnosti, jedne nove percepcije, jedne više vibracije. O tome slušamo već desetljećima, tako. I sad, jednostavno, mi osjećamo da su te nove visokofrekventne energije prisutne. Osjećamo kako dopiru kroz nas, osjećamo kako dopiru na zemlju, osjećamo kako pokušavaju na neki način jednostavno stvoriti neku promjenu i usidriti se ovdje. Jel? E sad, naše polje koje je živi organizam, da bi se prilagodilo tome, se jednostavno proširilo ili možda bolje reći uz postojeća slojeve našeg polja, a najčešće tu govorimo o fizičkom polju, eteričkom, emocionalnom i mentalnom sloju, jel? Nekako stvorila su se tri nova sloja koja su usko vezana uz naše svjetlosno tijelo i ti slojevi nekako postaju sve očitiji i prisutniji u našem svjesnom umu. Šta to znači? Šta želim zapravo reći? Znam da su izrazi malo nespretni, ali gledajte, govorimo o stvarima koji nisu baš toliko onako znanstveno obuhvaćene istraživanjima i tako dalje, pa da se sad možemo pozvati na neku bazu informacija. Jel? Više želim da uključite svoju intuiciju, više želim da uključite onaj feeling, jer zapravo govorimo o jednom fenomenu kojeg je jako teško opisati i koji jako mali postotak ljudi zapravo osjeća da se događa. Jel? Ali ako osjećate, onda neupitno znate o čemu govorim. Dakle, jednostavno, stvaraju se novi slojevi u našem polju. I kao rezultat tih novih visokih vibracija koje su prisutne. I zbog toga razne tradicionalne tehnike jednostavno nisu sposobne doprijeti, nisu sposobne otključati energije koje je potrebno otključati u tim novim slojevima našeg polja. I zbog toga osjećamo da djeluju parcijalno. I sad, što je poanta te priče? Ako mi želimo nekako usidriti u sebi tu jednu novu frekvenciju kako bi se prilagodili tom kolektivnom evolucijskom procesu koji je vrlo ubrzan i to jasno vidimo po situaciji u svijetu i raznim čišćenjima u privatnim životima mnogih od nas, jel tako? I da bismo se mogli prilagoditi toj frekvenciji, mi nekako moramo stvoriti novi kontejner u koji ćemo moći primiti tu frekvenciju i usidriti je. Naša postojeća polja jednostavno su preuska za to, ona nisu stvorena za to, ona i dalje imaju svoju funkciju, ali jednostavno evoluiraju. Naše polje evoluira, naše polje se razvija, naše polje jednostavno ide dalje. I sad, ta tri sloja o kojem govorim, kao što sam već naveo, primarno su vezana uz svjetlosno tijelo, uz više centre empatije koje su smještene u svjetlosnom tijelu i u više centre za procesiranje gustih energija koje je nekako nužno intenzivnije isprocesirati kako bismo se mogli uskladiti s tim novim promjenama. Šta
je ovdje važno znati. Nadam se da vam ima smisla ovo čemu govorim i kažem, nadam se da vam više intuitivno zvuči, smisleno, a ne na nekoj logičkoj razini, jer na logičkoj razini mislim da ovo apsolutno nema nikakvog smisla. Jel? Tako da, poanta priče je sljedeća. Znači, od nas se sad traži prvo jedna viša razina empatije. Što to znači viša razina empatije? To znači jedna viša razina razumijevanja sebe, svoje uloge u svemiru, svojeg osjećaja, one povezanosti sa svime, onog izlaska iz standardne paradigme, kako bismo jednostavno mogli i bili sposobni uočavati neke nove stvarnosti koje su uzrokovane novim frekvencijama. Druga stvar, drugi slojevi polja koji su vezani uz intenzivnije procesiranje energija, svodi se na to da će nove energije, nove visokofrekvencije koje dolaze, jednostavno snažno prodrmati sve one dijelove, sve one aspekte nas koji nisu kompatibilni s njima. I tradicionalni alati koje često koristimo za čišćenje, jednostavno neće biti u mogućnosti procesirati toliko, ajmo se poslužiti tehničkim rječnikom, toliko bitova informacija koje će biti potrebno procesirati. I sad, dakle, nama se stvaraju ta nova polja kao jedan dodatni odgovor na to sve skupa što se događa, kako bismo mogli postati novi ljudi, nove vrste bića, ajmo to tako reći, koja će potpuno drukčije percipirati svijet. Jer gledaj, ako ćemo mi, ako Zemlja zaista ide u višu razinu svjesnosti, mi kao ljudi ćemo morati mijenjati svoje paradigme i to dosta temeljito, zar ne? Znači, jednostavno, u našem polju se mora dogoditi jednostavno konkretna promjena. I zbog toga nekako ćete sve više osjećat onako dosta guste i teške energije u sebi, kako jednostavno kao da nemaju kuda izaći, kao da nemaju izlaz, kao da ih nema one neke centrifuge gdje ih možeš centrifugirati i otpustiti. A isto tako jednostavno osjećat ćemo kao da imamo ono feeling, kao da imaš više feeling jedne nove stvarnosti, jedne nove logike, nečeg novog, i ta logika se vrti oko tebe, a jednostavno je ne možeš uhvatiti, ne znaš kako doći do nje. Jel? I to je u biti nekako cilj tih novih slojeva u našem polju, da nam nekako prvo da se aktiviraju, prvo da ih nekako osvijestimo, da ih integriramo u sebi, i kako bismo zapravo mogli najnormalnije funkcionirati i kroz njih, automatizmom, na isti način kao što sad funkcioniramo i kroz svoje fizičko polje, emocionalno polje i mentalno polje, odnosno bolje reći, izražavamo se kroz to. Jel? I sad, ono što je bitno istaknuti je da, strašno, da je više nego ikad važno raditi na čišćenju svog polja. I od upijenih energija iz okoline, i od svih nekako energija koje su izašle na površinu naše svijesti, kako bismo ih mogli otpustiti. Znači, bitno je iskoristiti svaku priliku kad osjećaš nelagodu ili neku nelagodnu emociju ili neku kontrakciju u sebi. Bitno je nekako što prije shvatiti šta se tu zapravo događa i jednostavno što prije reagirati i raditi na otpuštanju toga. Ovdje sad ne ulazim u konkretnu tehniku, ali pretpostavljam da ste upoznati s nekim tehnikama i da jednostavno znate kako ih prakticirati. Ovdje više želim istaknuti zbog čega je važno to intenzivno raditi. Kad kažem intenzivno, to ne znači svaki dan. To znači barem 10-15 puta dnevno, pogotovo ako osjećate jači naboj, pogotovo ako osjećate da ste u periodu gdje jednostavno je prisutnost takvih energija sve veća. A kad govorimo o alatima, i to je zapravo i glavna svrha zbog čega uopće spominjem ovu temu, kad govorimo o alatima za to sve skupa i za aktivaciju tih novih slojeva, to je jedan od razloga zbog kojih sam od ove godine u sklopu TT Mindfulness programa uveo poseban modul
koji uključuje onako, koji se zapravo svodi na jednu kombinaciju između mindfulnessa i rada sa svjetlosnim tijelom. Dakle, kao da na postojeće mindfulness metode iz svog programa nadograđuje se rad sa svjetlosnim tijelom i upravo sa svrhom kako bi se šta prije ažurirala, odnosno nadogradila ta nova tri sloja o kojima pričam. Kako bismo jednostavno mogli što prije ih nekako sintetizirati u sebe, integrirati u sebe i započeti se jednostavno izražavati kroz njih. Jer ako idemo u 5D svijet, jednostavno moramo koristiti alate koji na neki način nas direktno povezuju s tom frekvencijom. I zato volim rad sa svjetlosnim tijelom i zato već neko vrijeme osjećam da to trebam ubaciti u svoj program i nekako učiniti ga cjelovitijim, potpunijim i prilagođenijim za nove prilike. Iskreno rečeno, ja to već vidim neko vrijeme da se događa. I sa svjetlosnim tijelom, ja sam to prvi put upoznao negdje 2001. ali tad to nisam ozbiljno shvaćao, ta energija mi je bila malo previše eterična. Ok, nisam bio sazreo za to, možda jednostavno cijela situacija nije bila zrela za tu cijelu priču, ali do sad to nisam uključivao jer jednostavno nisam osjećao, nisam dobio feedback od polaznika da se suočavaju s tim izazovom. A onima od kojih bi osjetio da im se to događa, uglavnom bi radio individualno, uglavnom bi radili na toj integraciji tih tehnika koje aktiviraju svjetlosno tijelo, radili bi jedan na jedan. Ne bi htio opterećivati grupu s tim i tako dalje. Ali sad jednostavno vidim da svaka druga, treća osoba koja dođe na seminar s kojom pričam o tome, svi mi govore o tom istom. Svi mi govore o tom istom fenomenu i pitaju me zašto se to jednostavno događa. I mislim da je jednostavno kucnuo čas da, eto, napravim to što sam odlučio napraviti i da nekako, eto, sa zapravo velikim uzbuđenjem ubacim u taj Tete Mindfulness program i taj dodatni modul gdje se rade konkretne tehnike za buđenje tih viših centara empatije i sa direktnim radom sa svjetlosnim tijelom i aktivaciji ta tri nova sloja kako bismo mogli iskusiti jednog potpunijeg sebe, opet osjetiti onu snažnu konekciju s poljem duha i što je još važnije, nekako započeti se što više izražavati s tog polja. Evo, nadam se da mi je to bilo od koristi i opet ću se ograditi. Jasno mi je da mi je jako bilo teško naći neku razumsku terminologiju za ovo čemu pričam. Ali ako ste imalo onako otvoreni bili dok slušate, nadam se da ste mogli više intuitivno osjetiti šta, o čemu govorim, o kojem aspektu vašeg polja pričam, na što se točno adresiram i zbog čega ubacujem te nove stvari u svoj program koje ubacujem. Pozdrav i hvala na vremenu.